Dobrodošli na Wargame 1942. U ovom tutorial videu pokazat ću vam kako se grade zgrade. Da bi izgradili zgradu trebate imati potreban novac koji treba za gradnju. U ovom polju piše vam koliko je moguće maksimalno zgrada izgraditi. Ovdje vam piše koliko traje gradnja. U ovom polju možete ukucati koliko zgrada želite graditi. Da ne bi čekali 39 minuta koliko traje gradnja, možete završiti dijamantima. Sad ćemo izgraditi sve zgrade. Ukoliko nemate dijamante, ne možete završiti gradnju prije navedenog vremena. Ovdje možete vaše dijamante zamijeniti za novac. Vodiče koji vam se ovdje prikazuje, ako ne želite, možete isključiti ovdje. Istražili smo sve zgrade.
To bi bilo sve za ovaj video.